dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti još jedan od onih prirodnih lijekova za koji mi danas itekako dobro znamo da sprečava nastanak krvnih ugrušaka, a čim sprečavate krvne ugruške, sprečavate nastanak najgorih bolesti modernog čovjeka, to su srčani i moždani udar. U današnjoj emisiji ćete saznati više o ovoj biljci, a na kraju emisije ću vam dati jedan specijalan čaj koji ćete konzumirati, pa da u potpunosti čistite ove krvne žile i dajte si najmanju šansu da ikada dobijete krvne ugruške, što bi bilo izvanredno. Jedan od izvanrednih biljaka koji vam ovdje može pomoći se naziva crni kokoš, ili još pod nazivom se naziva cifuga. Na latinskim se naziva Actea racemosa, a apsolutno što moramo reći, ova vrsta biljke se svrstava u porodicu Rununceae. Ono što mi danas znamo o crnome kokošu, to je biljka koja je podrijetlom iz Sjeverne Amerike. Ova biljka ima nevjerojatan broj znanstveno dokazanih blagodati i ono što mi znamo iz povijesti, ovu vrstu biljke su prije svega naučili koristiti nativni Indijanci Sjeverne Amerike. Onda kada su Evropljani došli kolonizirati samo Sjevernu Ameriku, počeli se upoznavati ovu biljku, pa onda se ona počela kasnije širiti širom svijeta. Samu biljku su koristili nativni Indijanci za liječenje velikog broja bolesti i oboljenja. Jedna od onih situacija za koju su primijetili da može pomoći, to je da bolja funkcija srca i krvnih žila. Redovito koristeći ovu biljku, koristite biljku i smanjujete čak i visoki krvni tlak, smanjujete značajno rizik od nastanka samih krvnih ugrušaka. Indijanci su i koristili za različite indikacije: liječenje upale grla, malarije i prehlade, te regulaciju menstruacijskog ciklusa. Ono što možemo reći, jedna od najupečatljivijih primjena je upravo kod ugriza zmije. Domorodačko stanovništvo je koristilo crni kokoš kao svojevrsni protuotrov kod ugriza zmija, pa odatle dolazi još jedan njezin naziv, snake root, što u doslovnom prijevodu znači sam zmijski korijen. I ono što mi danas znamo, ova se biljka danas široko koristi u cijelom svijetu i kupuje se u dućanima zdrave hrane. I vi kada koristite crni kokoš, značajno poboljšavate zdravlje vaših srca i krvnih žila, a isto tako jedan od nevjerojatnih načina pomoći da ne nastanu krvni ugrušci bit će upravo prakticiranje isprekidanog posta. Ovo je moja prva knjiga i za koju vam se zahvaljujem, postala je veliki svjetski hit u zadnjih nekoliko tjedana, vezana je za isprekidani post. Imam jednu veliku vijest za sve vas. Ova moja prva knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, od sada ju možete kupiti na engleskoj verziji, na njemačkoj verziji, isto tako uskoro i na poljskom jeziku. Sve što trebate je posjetiti moju internetsku stranicu www.mariolab.eu i tamo na toj stranici naravno možete kupiti knjigu i ova vrsta knjige. Danas se pakiramo ovdje kod nas u Hrvatskoj i šaljemo na vaš prag u roku zapravo nekoliko dana. I vi redovito koristeći isprekidani post, ako ga naučite konzumirati i ako koristite crni kokoš, sprečavate značajno nastanak samih krvnih ugrušaka. Vodite računa da veliki broj studija potvrđuju upotrebu crnog kokoša za smanjivanje simptoma menopauze i predmenstruacijskih tegoba. Tradicionalno se koristi za balans hormona, posebno kod samih žena. Ovo je prirodni lijek za nesanicu, smanjivanje rizika od dijabetesa i sindroma policističnih jajnika. Ono što nećete vjerovati, redovito koristeći crni kokoš, vi ne samo da sprečavate nastanak krvnih ugrušaka i sve ove bolesti. Ovo je izvanredan prirodni lijek za ove bolne zglobove. Dakle, ako imate bolnove u kukovima, koljenima, reumatoidni artritis, osteoartritis, ova biljka može pomoći. Ova biljka će vam sigurno pojačati vaš imunitet i izvanredan je prirodni lijek, apsolutno, kod osoba koji pate čak od nečega što se nazivaju grčevi i bolovi, recimo u samim mišićima. Ono što možemo reći, apsolutno je prirodni vazodilatator i smanjuje stres na kardiovaskularni sustav, što je izvanredno bitno za reći. Bolja funkcija srca, bolja funkcija krvnih žila. Međutim, sa crnim kokošom mi danas itekako dobro znamo da vaši bubrezi će raditi bolje, a isto tako će vaša jetra i pluća raditi bolje. I sve ovo radi crni kokoš. Ključ, kao i u svemu,
i svi ovim prirodnim lijekovima koji ih kupujete. Morate ih jednostavno uzeti od kvalitetnih proizvođača. Najbolje je kada mi možemo sami uzgojiti prirodni lijek pa ga koristiti na pravilan način, međutim u velikom broju slučajeva to apsolutno nije moguće. Zato je vama zadatak, i ja to nisam na mojem kanalu puno puta ni pričao. Nažalost, 90-95% prirodnih lijekova koje vi kupujete nemaju nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Zato što su loši prirodni lijekovi napravljeni na loš način. I vi kada uzimate recimo crni kokoš od lošeg proizvođača koji je napravljen sa procesom proizvodnje koji je izuzetno loš, neće nikakav utjecaj imati na vaše zdravlje. Međutim, ukoliko znate kupiti prirodni lijek kao crni kokoš od najboljih svjetskih proizvođača i kada ga uzimate recimo u formi čaja, vi ćete imati nevjerojatnu mogućnost sprečavanja ovih problema i kao i krvnih ugrušaka. U obliku čaja možete ga praviti tako što ćete napraviti namakanjem 20 grama suhog korijena u 250 ml vode. Pustite da zavrije, a zatim kuhate 20 do 30 minuta te procijedite sami čaj. Ajde da vas naučim još jednu riječ za koju nisam nikada čuli, a naziva se dekokcija. Što je to? Vi kada imate određene vrste biljke, i dok nisam zaboravio, dakle, ova moja knjiga Isprekidani post je prva knjiga. Uskoro će izaći moja druga knjiga koja je direktno nastavak na Isprekidani post i naziva se Čudesni prirodni lijekovi. U toj mojoj drugoj knjizi o čudesnim prirodnim lijekovima govorit ću vam kako se prirodni lijekovi koriste i što je zapravo između ostalog dekokcija. Dekokcija znači kada uzimate neku vrstu biljke, kao što je recimo crni kokoš u formu onoga tvrdih dijelova biljke, kao što su recimo korijen ili kora biljke, vi onda ovakvu vrstu biljke za najbolji utjecaj na vaše zdravlje trebate kuhati duži vremenski period. Puno više nego kada koristite meke dijelove biljke, kao što su recimo listovi, cvijeće i sl. Dakle, uzmete manju količinu samoga crnoga kokoša, recimo 2 male žlice, stavite ga recimo u 250 do 300 ml vode. Zakuhajte vodu i na laganoj vatri kuhajte minimalno 20 do 30 minuta. Nakon tog vremena ovu vrstu tekućine procjedite i ovakvu vrstu napitka pijete recimo 1 puta dnevno, pomalo tijekom dana, i smijete u velikom broju slučajeva konzumirati ovu vrstu biljke recimo 20 do 30 dana za red. Međutim, ovu vrstu biljke smiju koristiti zapravo 99% osoba, ali ne svi, za Boga miloga. I ovi prirodni lijekovi, specijalno kada ih uzimate na pogrešan način, imaju svoje nuspojave. Najveći problem što radite uzimajući prirodne lijekove jer ih uzimate bez stručnog savjetovanja. Onda još stavite si problemi jer uzimate prekomjernu količinu prirodnih lijekova. Uzimate loše prirodne lijekove i onda ih uzimate još prekomjernim količinama. I normalno ćete si stvoriti problem. Zato vam treba i kod ovih bolesti srca i krvnih žila enormna pomoć medicinskih stručnjaka. Specijalno ako vas interesira prirodno liječenje, tu imate mnogo načina kojima se može pomoći. Dakle, vodite računa. Svi vi koji pijete veliku količinu lijekova ne smijete piti ovu biljku. Lijekovi za srce, visoki krvni tlak, vi kada miješate jednu i drugu situaciju, apsolutno ne valja. Sve morate raditi u suradnji sa vašim medicinskim stručnjacima. I ova biljka naravno može imati određene vrste nuspojava, o tom sam pričao u nekim drugim video zapisima, ali za vas je danas najbitnije za reći. Pijući ovakvu vrstu tekućine i napitka, značajno smanjujete rizik od nastanka krvnih ugrušaka, samo morate to raditi na najbolji mogući način sa naravno stručnim medicinskim vođenjem, ili za još ako to niste u stanju, uvijek imate moje knjige za kojima vam pišem za vas da bi vas naučio što su prirodni lijekovi. I moji dragi gledatelji, ja na mome kanalu sam nekoliko stotina video zapisa napravio samo o prirodnim lijekovima i recimo bolesti srca i krvnog žilnog sustava, jer je ovo možda najgora bolest modernog čovjeka. Vi svi koji niste uspjeli pogledati niti blizu jedan od tih stotine video zapisa, imate dole ispod video zapisa jedan link koji se naziva playlista o bolestima srca i krvnih žila. Imate puno video zapisa koje sam ja u zadnjih nekoliko dana napravio. Pogledajte dolje, kliknite na link i izaberite svoj video zapis koji želite pogledati. A naravno, moji dragi gledatelji, koji je najvažniji vitamin koji sprečava nastanak krvnih ugrušaka, pogledajte ovom video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav!